Ja sam Markovčić Robert, a pokraj mene je Dubravka Varga. Zahvaljujemo se Borisu Teodosijeviću na njegovoj knjizi i preporučujemo to knjigu dalje. Knjiga se zove Govorom do uspjeha. Autor je Boris Teodosijević i dolje piše moć javnog nastupa u vašim rukama. Tu je lijepa posveta, ali to je privatno, to nećemo, tu je to intimno. Hvala ti Borise, ali toliko da znate, postoje samo 500 primjeraka. I mi, inače smo iz Hrvatske, mi smo sa sela, tako da ne znači da mora knjiga biti samo za one koji su iz grada, koji su govore pred mnogim ljudima, jer mi isto tu na internetu isto imamo veliki doseg, pa onda želimo time opet odmah uz naše korisne savjete dati vama i savjet nabaviti se ovu knjigu. I sada pričitamo o čemu se to doista radi. Znači, govorom do uspjeha, moć javnog nastupa u vašim rukama. Govor je vještina koja izdvaja čovjeka od svih drugih životinjskih vrsta i koja predstavlja osnov sveukupne komunikacije. Pravilno ovladavanje vještinom govorništva i javnog nastupa će vas izdvojiti i uzdignuti od prosječnog pojedinca, koji nezapažen prolazi kroz svijet i čije ideje, kvaliteti i mogućnosti rijetko bivaju prepoznati od društva kao potencijal vrijedan vaše pažnje. Apsolutno svima je potrebno da ovladaju barem osnovama govorništva i javnog nastupa. Bilo da se bavite javnim poslom, politikom, medijima, bilo da ste profesor ili menadžer, prodavac ili ugostitelj. Da li vam je cilj da nastupate i govorite ispred masama ljudi, upravnim odborima poduzeća, držite prodajne prezentacije grupama ili pojedincima, ili samo da se dopadnete djevojci ili dečku u kafiću, ili da odobrovoljite svog šefa, ili da vam profesor da prolaznu ocjenu. Ovladavanje vještinom javnog nastupa i govorništva je ono što će napraviti ključnu kvalitativnu razliku između vašeg uspjeha ili neuspjeha. Za sve ove i druge životne situacije potrebno je da znate dobro govoriti, hrabro nastupati, brzo razmišljati i jasno se izražavati. U ovoj knjizi imate čak 14 praktičnih vježbi koje će od vas napraviti vrhunske govornike koje svako rado sluša i koji lako utiču na svoju publiku. Evo, to je sad uvod u tu knjigu. Ja sam je prečitala, Dubravka je prečitala. Da nadodam, vježbe su mi se svidjele. Da, i meni isto. I imate inače, ako ko hoće željeti upoznati rad i djelo Borisa Teodosijevića, on može to na YouTube isto vidjeti. I onda dobijete neki dojam, neki test onoga kaj on govori, a to je sve jako pohvalno, vrlo korisno i na kraju krajeva je to i besplatno. Znači, čovjek ne sakriva svoje znanje, korisno znanje i ne vas učili krivo, nego vas bude učiti dobro. To je jako bitno. Tako da, kao što rekoh, dok imate priliku, naručite si još tu rijetku knjigu od 500 komada koliko je naštampano, dok još možete. A i vidite sad isto koliko nakon te knjige, dok smo to prečitali, koliko je kvalitativno bolji naš nastup na YouTube kanalima, zahvaljujući Borisu Teodosijeviću i njegovoj knjigi Govorom do uspjeha.